godina se zaredom održavaju bakanalije i šta ima novoga ove godine? Pa evo, ovo je četvrta godina za redom kako održavamo bakanalije na ovom našem arheološkom lokalitetu. Ovdje na Rimskoj cisterni dešavaju se ljetne i jesenske bakanalije i ovu godinu smo malo promijenili program, tako da gostujuća skupina, glumačka skupina, teatar Točka na i sa svojom predstavom Neće grom u Rimljani, mislim da će biti jako zanimljiva našoj publici. Osim toga, tu su i plesačice naravno i zabavljači vatrom, tako da ja vjerujem da će biti vrlo zanimljivo ove godine i posebno. Koji je prvi probao sva jela i pića zbog stalne sumnje da bi neka mogla biti zatrovana. I još iz jednog razloga što smo ove godine, osim što ulaznica uključuje spizu, naravno program i razgled Velike Brdakovice, pripremili smo i modificirani nakit, ogrlicu iz Dobarina. Evo vidim i djeca su iz osnovne škole ovdje predstavljaju svoj program, stadion i ton. Tako je, ove godine osnovna škola Vodice se priključila sa svojim projektom Vodički stakleni riton i oni su ovdje s nama na Rimskoj cisterni i u sklopu nastave koju provode kroz školsku godinu. Ovdje moramo reći taj jedan praktični dio i ja mislim da će to im puno bolje ostati u sjećanju, da će puno bolje zapamtiti i naučiti nešto o starom Rimu, a isto tako i o povijesti našeg područja. Za one koji su propustili ove sada ljetne bakanalije, kad su sljedeće? Sljedeće bakanalije su 23. rujna, jesenske bakanalije.